U kući Kaštela u Momjanu jučer je održan okrugli stol Pametna promocija baštine u sklopu projekta Take it slow. Uvodne pozdrave i riječi dobrodošlice uputio je gradonačelnik grada Buja Fabrizio Vižintin, koji je istaknuo velike koristi projekta gradnje kuće Kaštela, kao i pametne promocije baštine za društvenu zajednicu Momjana i Bujštine. Pa ova izgradnja zajedničkim projektom grada i županije za nas ima izniman značaj. Dakle, prvenstveno mi na tu zgradu gledamo ne samo kroz prizmu regionalne i državne prednosti koje će ta zgrada imati, nego prvenstveno kroz prizmu našega grada. Još konkretnije kroz prizmu Momjana, razvoja ekonomije, poljoprivrede, enogastronomije na području Momjanštine. Županijski pročelnik Upravnog odjela za kulturu i zavičajnost Vladimir Torbica predstavio je dugogodišnje pametno umrežavanje i promociju istarske baštine i kulture. Prema njegovim riječima, nakon prvog koraka, odnosno uređenja kuće Kaštela u Momjanu, proveden je i niz drugih aktivnosti. Da podsjetim, bila izložba Valvazora u Puli, bila je izložba također u Svetim srcima o istarskim kaštelima, Elis Lovrić je nastupala u kaštelima, pravimo koliko je to moguće jednu medijsku prezentaciju, a van ovoga slijedi onaj najvažniji što se tiče kulture i znanosti dio, a to je jedan veliki znanstveni skup koji bi zajedno s Arheološkim povijesnim muzejom i sveučilištem u Puli organizirali tijekom proljeća u Puli. Okrugli stol bila je i prilika za predstavljanje publikacije Istarski kašteli, također proizašla iz projekta Take it slow, a čiji je autor Josip Banić s Filozofskog fakulteta u Puli. Ovako, ovo je jedna malo deblja brošura koja prati rad projekta Kuća Kaštela i nastoji na jedan pitki način predstaviti jednom širom krugu čitateljstva povijest srednjovjekovne Istre sa naglaskom na istarske kaštele. Ovdje se može naći kratka povijest 15 kaštela koje smo izabrali za ovaj prvi etapni plan projekta i jedan kratak uvod u istarsko srednjovjekovlje, te na kraju kratke biografije ključnih obitelji koje su na neki način obilježile istarsko srednjovjekovlje. Banić je za kraj istaknuo da sama kuća Kaštela kao spoj znanstvenog i kulturno-turističkog predstavlja model razvoja pametnih turističkih proizvoda koji se time udaljavaju od atrakcije i produbljuju edukativnu komponentu.